Glava druga. Tako se dovrši nebo i zemlja i sva vojska njihova. I svrši Bog do sedmoga dana djela svoja koja učini. I počinu u sedmi dan od svih djela svojih koja učini. I blagoslovi Bog sedmi dan i posveti ga, jer u taj dan počinju od svih djela svojih koja učini. To je postanje neba i zemlje kad postaše, kad Gospod Bog stvori zemlju i nebo, i svaku biljku poljsku dokle još ne bješe na zemlji, i svaku travku poljsku dokle još ne nicaše. Jer Gospod Bog još ne pusti dažda na zemlju, niti bješe čovjeka da radi zemlju. Niti se podizaše para sa zemlje da natapa svu zemlju. A stvori Gospod Bog čovjeka od praha zemaljskoga i dunu mu u nos duh životni. I posta čovjek duša živa. I nasadi Gospod Bog vrt u Edenu na istoku i ondje namjesti čovjeka kojega stvori. I učini Gospod Bog te nikoše iz zemlje svakojaka drveta lijepa za gledanje i dobra za jelo i drvo od života usred vrta i drvo od znanja dobra i zla. I voda tecijaše iz Edena natapajući vrt i odande se dijeljaše u četiri rijeke. Jedno je ime Fizon, ona teče oko cijele zemlje Hevilatske, a ondje ima zlata. I zlato je one zemlje vrlo dobro. Ondje ima i bdela i dragog kamena oniha. A drugo je rijeci ime Gehon. Ona teče oko cijele zemlje Etiopske. A trećoj rijeci je ime Tigris. Ona teče k Asirskoj. A četvrta je rijeka Eufrat. I uzevši Gospod Bog čovjeka, namjesti ga u vrtu Edenskom da ga radi i da ga čuva. I zaprijeti Gospod Bog čovjeku govoreći, jedi slobodno sa svakoga drveta u vrtu, ali s drveta od znanja dobra i zla, s njega ne jedi, jer u koji dan okusiš s njega, umrijećeš. I reče Gospod Bog, nije dobro da je čovjek sam, da mu načinim druga prema njemu. Jer Gospod Bog stvori od zemlje sve zvijeri poljske i sve ptice nebeske i dovede k Adamu da vidi kako će koju nazvati, pa kako Adam nazove koju životinju, onako da joj bude ime. I Adam nadjede ime svakom živinčetu i svakoj ptici nebeskoj i svakoj zvijeri poljskoj. Ali se ne nađe Adamu drug prema njemu. I Gospod Bog pusti tvrd san na Adama te zaspa. Pa mu uze jedno rebro i mjesto popuni mesom. I Gospod Bog stvori ženu od rebra koje uze Adamu i dovede je k Adamu. A Adam reče, sada eto kost od mojih kosti i tijelo od mojega tijela. Neka joj bude ime čovječica, jer je uzeta od čovjeka. Zato će ostaviti čovjek oca svojega i mater svoju i prilijepit će se k ženi svojoj i bit će dvoje jedno tijelo. A bjehu oboje goli, Adam i žena mu i ne bješe ih sramota.